U Zaprešićkoj športskoj dvorani srednje škole Ban Josip Jelačić održano je 26. prvenstvo Republike Hrvatske u akrobatskom rock'n'rollu u organizaciji Akrobatskog rock'n'roll kluba Bistra i Hrvatskog rock'n'roll saveza. 26. prvenstvo akrobatskog rock'n'rollu sudjelovalo je 540 natjecatelja. To je krajnji broj plesača nakon odjava. Plesali su u svim kategorijama koje postoje u Hrvatskoj. I ove godine za 2017. dobili smo državne prvake u svim informacijama, formacijama i juniorskim i seniorskim parovima. Na natjecanju je sudjelovalo 13 klubova iz cijele Hrvatske koji su nastupali u juniorskim i seniorskim formacijama. Akrobatski rock'n'roll klub Gorica, Sportski plesni klub Vega, Akrobatski rock'n'roll klub Rock'n'roll gimnazija, Športski plesni klub Astra, Športski plesni klub Top Dance, Akrobatski rock'n'roll klub Panda, Akrobatski rock'n'roll klub Mega Rock, Akrobatski rock'n'roll klub Buba, Plesni klub Kaf Splitters, Plesni klub Kik, Akrobatski rock'n'roll klub Limbo Rock, te domaćin prvenstva Akrobatski rock'n'roll klub Bistra. Pa ove godine je sjajna konkurencija, imamo 700 natjecatelja i u nekim kategorijama stvarno se neće znati ko će pobijediti. Ima puno favorita, puno dobrih parova i puno ljudi koji dobro rade i treniraju. Još imamo evo sada u finalu jednu formaciju. Drugi natjecatelji su odradili super posao, neki malo bolje, neki malo lošije. Evo, organizator se stvarno super potrudio, vrhunsko natjecanje sa vrhunskim sucima, tako da svaka čast evo organizatoru. Akrobatski rock'n'roll klub Bistra je sportski klub koji se bavi popularizacijom akrobatskog rock'n'rolla među djecom, mladeži te odraslima. Klub je osnovan 2013. godine i djeluje u Zaprešiću, Bistri, Samoboru, Jakovlju i Oroslavlju te na ostalom području Zagrebačke županije. Broj je oko 70 članova koji su raspoređeni u parove i formacije, uglavnom djece do 13 godina. Dobro, trenirali su puno, spremali su se za ovo natjecanje pošto smo domaćini, ušli smo u 3 polufinala, jedno finale, tako da djeca su zadovoljna, što je najbitnije. Pred natjecanje je počelo sa nastupom natjecatelja u mini formacijama dobnih skupina od 7 do 14 godina te juniorskim parovima dobnih skupina od 7 do 14 godina. Thank you.
najmlađe natjecateljice, akrobatski rock'n'roll nije samo spoj plesa, gimnastike i ritma, već je važno ostaviti dobar dojam, što uključuje i frizure i make-up na natjecanjima. Provjerili smo zašto je to toliko važno. Iskreno ne znam zašto je to toliko važno, ali treneri su nam rekli da se moramo lijepo srediti za nastup. Pa da budemo što kričavi, da nam ne gledaju greške i to. Jer ako budemo onak malo kričavi, onda će gledati noge i što smo napravili i bit ćemo loši. Pa ja mislim da su to zapravo dodatni bodovi, ne znam, ali tako mislim. Pa da se dopadnemo. Pogledajmo i prve rezultate natjecanja. Osjećaj je fenomenalan jer smo već, ovo nam je peta godina da smo državni prvaci i jednostavno nam je stvarno onak, jako smo sretni, zahvalni našoj trenerici i svima smo zahvalni, užasno i jednostavno je jedan poseban osjećaj koji nas kroz cijele svađe, dok se sve svađamo prije državnog i napeto i sve, i onda nas to državno uvijek onako baš spoji nas, jako i ono, ko mala familija. I sad smo državne prvakinje. Koliko dugo ste pripremale koreografiju? Oko 2 godine. Naravno da da. Jako, evo, suze. To je najbolji događaj u mom životu. Dugo ste pripremale ove koreografije? Jako dugo. Pa dosta, dosta dugo. Nakon toga uslijedile su kvalifikacije za finale juniorskih parova dobnih skupina od 7 do 14 godina. Thank you.
26. prvenstvu Republike Hrvatske u akrobatskom rock'n'rollu sudili su delegati i međunarodni suci iz Rusije, Mađarske, Slovenije i Hrvatske, a pitali smo ih što ocjenjuju te što misle o ovogodišnjim natjecateljima. Dužnost delegata na natjecanju je znači da prati da se sve odvija u skladu s pravilima, da je koreografija u skladu s pravilima, da odrađuju znači sve što je potrebno sadržavati u koreografiji. A što se tiče natjecatelja ove godine ima većinom je sve u redu, znači nema nikakvih niti problema, niti neregularnosti. Ukoliko bi ih bilo, natjecatelji se kažnjavaju znači, sa nekakvim kartonima, odnosno sa nekakvim oduzimanjima tokom plesa, ali za sad smo imali dva para u cijelom prednatjecanju, što je vrlo dobro. Ma mislim da svaki put kad sam ovdje, nisam bio prošle godine, prije sam bio, svaki put je bolje, svaki put napreduju, normalno, tako kao kod svih. Pogledajmo rezultate natjecanja. Kakva je konkurencija bila ove godine? Pa nije bila preteška. Preteška. A koliko dugo ste pripremali koreografiju? Godinu i pol. Godinu i pol. Godinu i pol. Kakav je osjećaj postati prvak Hrvatske? Pa dobar, sretan. Onaki, ja ne mogu pisat, to nismo očekivali, trener nam govore da smo bili odlični, dali smo sve od sebe, ja nemam ništa za reći. Jako je lijep osjećaj, mi to zapravo nismo toliko očekivali, no jako je lijepo, jako veselo i ne mogu pisat jako dobro. Večernji program započeo je svečanim otvorenjem na kojem su se predstavili svi natjecatelji te uz ostale uvažene goste program otvorio gradonačelnik grada Zaprešića gospodin Željko Turk. Čestitam akrobatskom rock'n'rollu Bistra na zaista vrijednom radu kada riječ o ovoj sportskoj disciplini. Veseli me da je danas u Zaprešiću evo 26. prvenstvo u akrobatskom rock'n'rollu Hrvatske. I drago mi je da ćemo danas vidjeti prije svega sve naše mlade plesačice i plesače. Akrobatski rock'n'roll zaista je u velikom zamahu u ovom našem zapričkom kraju, u kraju koji je poznat kako po sportu, tako i po društvenom životu. Mi kao grad dajemo tome svoj puni doprinos, jasno u okviru mogućnosti i veselimo ovdje zaista danas puno takmičara, ali isto tako puno gledaoca. To potvrđuje onu jednu našu poznatu činjenicu da je Zaprešić grad mladih i grad sporta, a tamo gdje je mladost, znanje, sport i obrazovanje, tamo je budućnost. Uslijedio je finalni dio programa u svim kategorijama. Pogledajte nastupe seniora B plesnog programa, AN plesnog programa, A plesnog programa, te finala mlađih juniora 1, starijih juniora, te finale C kategorije. Thank you.
pogledajmo rezultate natjecanja. Jako smo uzbuđeni, ali nije nam baš prvi put, pa već normalno. Zbog toga kako smo odplesali i zbog rezultata. Pa jako dobro, pošto nam je ova prva godina u višoj kategoriji u starim juniorima. Za ovo natjecanje smo se pripremali već par mjeseci, imamo treninge 4 puta tjedno po 2 sata i tempo je vrlo naporan i jako se trudimo da postignemo što bolje rezultate i evo danas smo uspjeli. Pogledajte nastupe seniora B Acro, An Acro i A Acro programa. Pogledajmo rezultate natjecanja.
znači nam puno ova pobjeda jer je državno prvenstvo, došli su svi najbolji parovi i baš je jaka konkurencija bila i puno smo se spremali za ovaj turnir i evo, bili smo prvi. Mislim, drago nam je, ipak je to titula. Pa znači nam puno iz razloga što smo Tena i ja zapravo novi par. Mislim, dugo se bavimo akrobatskim rock'n'rollom, ali ovo nam je zapravo prvo natjecanje. Tek smo 3 mjeseca zajedno, tako da nam je posebno drago, naravno, kao prvo natjecanje. Nakon impresivnih seniora, na podiju su se našli natjecatelji u juniorskim, ženskim i ženskim juniorskim formacijama. Thank you.
pogledajmo rezultate natjecanja. Puno smo se pripremile za ove i to nam jako puno znači. Šta mislite o ovogodišnjoj konkurenciji? Pa, svake godine konkurencija je isto dosta jaka i uvijek se borimo i eto sad se isplatilo. Kakav je osjećaj biti na tronu? Pa odličan, treniramo stvarno puno i možemo reći zasluženo, slobodno. Žestoko. Bili smo je dosta dugo svi podjednaki i to je eto, hvala Bogu, danas je otišlo sve u našu korist, tako da danas smo ipak mi bili najbolji. Koliko vam znači pobjeda? Sve, neopisno. Toliko smo uložili truda, vremena, novaca, naši roditelji, godina, tako da ono, sad se spremamo za svjetsko i ovo je samo još jedan korak u svjetskom i finalu ciljamo. Hrvatska je dobila nove državne prvake u akrobatskom rock'n'rollu, kojima želimo puno sreće na međunarodnim natjecanjima. Veliki broj natjecatelja i publike pokazuju kako je akrobatski rock'n'roll rastući sport u Republici Hrvatskoj.